Dobrodošli u projekt Art School. Ova vježba pripovjedanja zove se Moje prvo digitalno pripovjedanje. U ovoj aktivnosti naučit ćete kako ispričati priču na kratak i zanimljiv način koristeći najjednostavniju novu tehnologiju. Prvo ćete odabrati neku priču koju želite ispričati. Ta priča može biti vaša osobna, neka povijesna anegdota, neko objašnjenje ili slično, ali pritom je vrlo važno da je jasna, da je kratka i interesantna. Pritom trebat će vam i neke slike da ispričate priču. Nastavnik će vas naučiti kako se koristiti jednostavnim digitalnim programom, a zatim i kako napraviti video s vašim snimljenim glasom i dijaprojekcijom. Radit ćete na vašoj sposobnosti da se koncentrirate, da sažimate osnovne stvari, povezujete ideje sa slikama, te ćete naučiti urediti i obraditi svoj rad te koristiti program za uređivanje videozapisa na početničkoj razini. Vježba će vam pomoći da shvatite važnost organizacije vremena i slijeda kod bilo koje vrste posla kojeg trebate obaviti, jer da biste napravili svoje prvo digitalno pripovjedanje, prvo ćete morati isplanirati i napraviti mali nacrt scenarija vaše videoprojekcije. Osim toga, uočit ćete važnost posjedovanja znanja o novoj tehnologiji, budući da je ono danas važno za gotovo svako područje naših života. Čestitam na završetku ove vježbe. Za više videozapisa prijavite se na web stranicu Art School.